li svake godine u HNK Osijek možete pogledati Orašara, balet koji je već godinama neizostavan u blagdanskom repertoaru našeg nacionalnog kazališta, ali i mnogih drugih diljem Hrvatske i svijeta. Ove godine Orašar je osvanuo u potpuno novom ruhu, s novim kostimima, u koreografiji našeg poznatog baletnog koreografa Dinka Bogdanića. U baletu plešu i učenici iz naše škole Barbara Čuljak i Dina Minčen. Svima smo porazgovarali o ovoj baletnoj predstavi, treninzima i životu balerina, ali najavili neke buduće predstave u kojima će naše učenice sudjelovati. Kada ste se počele baviti baletom i kada ste počele plesati u kazalištu? Baletom sam se počela baviti u 5. razredu, a prvu predstavu sam imala 2019. godine Mali princ. Ja sam se počela baviti baletom sa 4,5 godine, a što se tiče predstava, imali smo raznolike predstave, ali mislim da je prva bila sa 5 ili 6 godina, tako nešto. Koliko otprilike traju pripreme za jednu predstavu? Pa, ovisi koja predstava, ali općenito oko 3 ili 4 mjeseca. Imate li tremu prije nastupa? Da, svakako imamo što se tiče premijera, ali kako sve više i više imamo predstava, trema polako nestaje, navikavamo se na publiku, korake sve više poboljšavamo i navikamo se. Koliko puta tjedno imate treninge, koliko oni traju i kako ti treninzi izgledaju? Imamo skoro svaki dan, osim nedjeljom. Koliko traju? Pa sve ovisi. Kada imamo predstave traju i čak do 6 sati. Kako oni izgledaju? Pa prvo dođemo i zagrijemo se, onda obavimo do 2 klasa, odnosno treninga. I nakon toga slijede probe koje dosta dugo znaju potrajati, do 4-5 sati i nakon toga ostanemo još raditi na drugim pokretima. Morate li kao balerine i koliko paziti na prehranu? Pa mislim da moramo paziti na prehranu što se tiče zdravlja i moramo znati koju hranu unosimo u sebe. Moramo znati koja je hrana najbolja za nas i koja hrana nam daje najviše energije. Ima li i muškaraca koji plešu balet u Osijeku i što mislite o predrasudama o baletanima, da nisu muževni i slično? Pa naravno da ima. Ima muškaraca, ali nema dosta. Uvijek ima puno više ženskih balerina, ali imamo i muškaraca. Pa ne znam, oni su ljudi kao i svi ostali, mislim, nemaju se što razlikovati. Normalno su muževni i sve ostalo, zato što oni trebaju imati čak više i snage od gimnastičara koje se smatra jako muževnim muškarcima. Također moraju imati jako snažno tijelo i ajmo reći fit tijelo. Fit tijelo, da. Kako se Orašar ove godine razlikuje od prijašnjih, kakve su reakcije publike i kako je bilo raditi sa Dinkom Bogdanićem? Pa Orašar se zapravo dosta razlikuje od prijašnjih godina. Promijenili smo cijelu scenografiju, cijelu kostimografiju i skoro cijeli ples. Napravljeno je dakle oko 150 kostima i također je, ja mislim, oko 150 ljudi sudjelovalo, vanjskih suradnika i plus djeca iz glazbene škole. Pa reakcija publike zapravo sve ovisi od predstave. Na jednoj predstavi su reakcije bolje, na jednoj su malo manje oduševljeni i zna nam se dogoditi kada smo gotovi sa predstavom, kada izađemo iz kazališta, nam dolaze stranci koji su gledali predstavu i govore nam kako smo bili dobri i to nam zapravo jako puno znači. Dinko Bogdanić je jako dobar čovjek, ali se jako malo strpljenja i s njim je bilo zapravo jako lijepo raditi. I žao nam je što je sad otišao za Zagreb opet. Da, vrlo je perfekcionista, ali svejedno ima razumijevanja za nas mlađe jer zna da ćemo s vremenom napredovati i očekuje vrlo puno od nas i sve u svemu je, ja mislim, zadovoljan kako smo uspjeli sve to pohvatati. Kakvi su budući planovi u kazalištu, što pripremate nakon Orašara, ako smijete reći, naravno?
Pa kreće nova sezona Mačka u čizmama. Ako niste pogledali u prošlo ljeto, možete sad u 3. mjesecu 2022. godine. Promijenit će se malo koreografija i ponovo nam dolaze koreografi Ljina Gozdenović i Andrej. I za daljnje planove, zapravo cijelu godinu ćemo raditi nove predstave, no ne smijemo reći koje su. Da, znači cijela godina nam je popunjena, u 1. mjesecu imat ćemo 2 predstave još Orašara, zatim u 2. i 3. Mačak u čizmama i za ljeto, koliko znamo, je planirana nova predstava, to ćete još saznati. Također sa suradnjom Dinka Bogdanića. Da, očito je jako zadovoljan s nama i naravno da tijekom zime opet Orašar. Zahvaljujemo Barbari i Dini na razgovoru i želimo im puno uspjeha s ovom i budućim predstavama. A vas pozivamo da odete do HNK Osijek u siječnju i pogledate Orašara. Vjerujte nam na riječ, to ne smijete propustiti.